odvratno. Lopta za Haru. Hara diže, evo prilike za Bijelo brdo, evo pogotka! Kara diže loptu, kazneni prostori, kakva prilika. Štirno izdavanje prema napred koje je presječeno. Hara put baš pretrpio. Nezgodan prekršaj. Hara. Hara, dobra lopta za Grgića. Grgić oštro u pet. Predao za Travagliju, Travaglija ulazi u sredinu, pa pokušao preko Črnka preći u domaću polovicu. Nisu uspjeli gosti, lopta završava kod Jare koji kombinira sa Pavičićem. Ponovno Jara kod lopte i odlično Pavičić se snašao, lijepa kombinacija, nekoliko duplih pasova, Jara je izašao sada ipak... Dugo polje iz ove situacije, uspjeli su doći do protivničke polovice, ali sada fantastično Hara oduzima loptu bez prekršaja i Hara odmah prosljeđuje naprijed. Evo prilike možda za bilo.